U ovom trenutku Hrvatske vode na području Brodsko-posavske županije provode projekte vrijedne više stotina milijuna kuna. Istaknuto je na sastanku generalnog direktora Hrvatskih voda i čelnika županije, a najvažniji je projekt sustav obrane od poplava. Imamo radova planiranih na području Brodsko-posavske županije 210 milijuna kuna rekonstrukcije nasipa. To je na području, znači, Brodsko-posavske županije, čega već 150 milijuna kuna realizirano. 5 dionica je završeno, na 6 se još radi, još 3 trebamo otvoriti dionice po natječaju u idućoj godini. Tako da, evo, ne sumnjamo da do 2023. godine nećemo u cijelosti realizirati veliki projekt, znači, ojačanja lijevo obalnih nasipa rijeke Save, ukupne vrijednosti 370 milijuna kuna, od čega 85% sredstava je iz Europske unije. Završeni su, istaknuo je Đuroković, radovi sanacije lijeve obale utvrde rijeke Save na području Vukovarsko-srijemske županije, pa je sada u fokusu Hrvatskih voda učiniti i Brodsko-posavsku županiju posve sigurnom od poplava. No, županiji su važne i investicije u sustave navodnjavanja. Vi znate da smo mi završili, tako reći, projekt navodnjavanja u Orubici. Imamo već i uporabnu dozvolu, projekt je vrijedan, ajmo reći, okvirno oko 30 milijuna kuna i očekujemo sada i određene ugovore sa poljoprivrednim proizvođačima i navodnjavanje tog dijela županije. Želimo pomoći našim poljoprivrednicima, uredno držati naše sustave odvodnje. Dogovorili smo se, evo, gdje treba još više ulagati. Posebno je bitno omogućiti daljnji sustav razvoja navodnjavanja, poticati naše poljoprivrednike da koriste te blagodati. Planiramo i nekih novih 1000 hektara, novih 300 i nešto, dodatno osmisliti i isprojektirati kako bi i drugima na širem području Brodsko-posavske županije omogućili razvoj navodnjavanja. To se prije svega, podsjetio je župan Marušić, odnosi na istočni dio Brodskog Posavlja. Znači, područje općine Donji Andrijevci, Vrpolje i Velika Kopanica. I ti projekti su, tako reći, u početnim fazama, ali bitno je da su oni na određeni način počeli. Na sastanku se razgovaralo i o provedbi kapitalnih projekata sustava odvodnje i vodoopskrbe, takozvanih aglomeracija, i to u Novoj Gradiški vrijednosti 160 milijuna kuna, ali i projektu Slavonski Brod 2, procijenjene vrijednosti 625 milijuna kuna. Znači, ono što je cilj aglomeracija, odnosno poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture, na čemu naravno posebno inzistira naše Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, kao i Vlada Republike Hrvatske, primjerice je da ćemo na području aglomeracije Nove Grodiške više od 4000 ljudi priključiti na sustave javne odvodnje, izgraditi uređaj za pročišćavanje otpadnih voda i još dodatno 6500 novih korisnika na kvalitetni sustav vodoopskrbe spojiti. Projekt aglomeracije Brod 2, naglasio Đuroković, spreman je za novu europsku financijsku perspektivu. Taj projekt ide po prilici dobro, evo, iza toga je stala i Vlada Republike Hrvatske. Mi smo izevoluirali, znači, i izradu te dokumentacije sa Jaspersom, dobili Action Completion Note i zapravo, evo, čekamo novo programsko razdoblje 2021-2027. da se omogući aplikacija i tog projekta. Novinare je zanimalo i kada je realno zaočekivati početak radova na tom kapitalnom projektu, kojega Brođani i žitelji 8 okolnih općina čekaju već godinama i koji je već trebao biti riješen, no nije prošao na prijašnjim europskim natječajima jer... U tom trenutku i Slavonski Brod, odnosno Broj 2, nije imao potrebne sve riješene dokumente za prijavu. Naravno da su drugi koji su bili brži, uspješniji, nešto iskoristili, no nitko nije rekao da se i Brod 2 i dalje ne nalazi. Evo, rekli smo i podržano od strane Vlade Republike Hrvatske se on nastavi, samo što je razlog zašto nije u prethodnom programskom razdoblju. Naprosto tamo smo iscrpili dodijeljena sredstva, ali evo, neki moraju pričekati sljedeće programsko razdoblje, pa evo, vjerujemo u početak iduće godine da ćemo snažnije krenuti, evo, i u nove projekte. Od ostalih projekata Đuroković je podsjetio na riješen višegodišnji problem opskrbe pitke vode s crpilišta Sikirevci, pa sada... Područje Vinkovaca, isto tako i Broda, imaju iznimno kvalitetnu vodu sa Sikirevaca i zapravo više nemamo problema, što je primjer da kad udružimo snage da možemo riješiti sve probleme. Na sastanku u Brodsko-posavskoj županiji sudjelovali su i direktor vodno-gospodarskog odjela za Srednju i Donju Savu Davorin Piha, resorni županijski pročelnik Željko Burazović i predsjednik županijske skupštine Pero Ćosić.